Da li se iz ovih ajeta može razumjeti da će sve dženetlije govoriti arapski jezik? Sa ovim zikrovima. Koji će jezik biti dženetlija? Ako su ovi ovako zikrove spominje. Da li će biti ovo isto? Subhanak Allahumma. Ili će biti neki tesbih, ali na nekom jeziku kojeg mi ne znamo. Postoji razmišljanje među učenjacima da će jezik dženetlija biti arapski. I to je razmišljanje koji je dosta onako rašireno i tako dalje. Međutim, istina je da stvarno ne postoji ni jedan dokaz koji ukazuje na to. Ni u Kur'anu, ni u hadisima. Drugo razmišljanje je da izvanjski, ono što možemo vidjeti iz ajeta, kao iz ovog ajeta, da će to biti arapski jezik. Jer selam, subhanak Allahumma bihamdik, kao da će baš to govoriti. Ako će baš tim riječima to govoriti, to je onda šta? Arapski jezik. Međutim, i to nije nikakav jaki dokaz, jer jednostavno ova objava je objavljena na arapskom jeziku. Musa, da li je Musa govorio na arapskom jeziku? Nije. Ali su riječi Musaove izrečene na arapskom jeziku kako je to bilo na jeziku na kojem bi on govorio. Da li je Nuh govorio na arapskom jeziku? Nije govorio na arapskom jeziku. Ali su Nuhove riječi prenesene na arapskom jeziku kako je on to rekao. Isto tako i dženetlije. Ne znači da će govoriti na arapskom jeziku, ali su njihove riječi prenesene na arapskom jeziku kako bi to zvučalo i kako bi izgledalo. Je to isto, profesore, i za sudnji dan? Da. I treće mišljenje koje bi moglo biti najbliže, to je mišljenje Ibn Taymije i onih koji se slažu s njim, da ne postoji ni jedan vjerodostojan tekst kojim će jezikom dženetlije govoriti i da je najbolje da u tom slučaju ostanemo neutralni i da kažemo Allahu alem. To je od stvari koje nam nisu pojašnjene i nisu nam rečene. Jer mi ne znamo ni kojim jezikom Adem govorio, alejhi salatu wasalam. Allahu alem. Ima jedan hadis koji je zabilježen u Mu'džemu Taberanije, kao da je poslanik alejhi salatu wasalam kazao: volite arapski jezik jer sam ja Arapin, Kur'an je objavljen na arapskom i govor dženetlija bit će na arapskom. Međutim, nema razilaženja među učenjacima hadisa i među njima čak i Šejh Albani, ko kažu taj hadis je maudu'un, izmišljen. Ne samo da je slab, nego izmišljen, apokrifan, potpuno. Znači, i to je ocjena Ševkanija, to je ocjena i drugih učenjaka koji se bave hadisom. Prema tome ne postoji ni jedan vjerodostojan tekst koji bi nam kazao kojim će jezikom dženetlije govoriti. I najbolje je da tu i stanemo, zaustavimo se i kažemo Allahu alem. Ali ono što znamo, što imamo, vjerodostojne tekstove od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da će Allah dželešanu sa svakim od nas razgovarati direktno, bez posrednika, bez prevodioca i svi će sve razumjeti i svima će sve biti jasno. Ma minkum min ahadin illa wa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjuman. Sa svakim od vas Allah će razgovarati direktno, između njega i Allaha neće biti posrednika, neće biti prevodioca. To znamo. Kako, na koji način? Allahu alem. Ne ulazimo u stvari gajba više nego što nam je rečeno.